i fenomen na tržištu rada. Prošle godine, svaki mjesec, gotovo 4 milijuna Amerikanaca dalo je otkaz. Da, dobro ste čuli, nije dobilo, nego dalo otkaz. Nezabilježeni val promjene poslova kao rezultat oporavka ekonomije iz recesije uzrokovane koronom. A kakve veze s tim ima Hrvatska? Puno veće nego što mislite. Val otkaza kod nas je krenuo puno ranije. potražnja za radnicima u Americi je na povijesnim razinama, jer se za svaku nezaposlenu osobu otvaraju dva nova radna mjesta. Rezultat je to rasta potražnje i ponovo otvaranje firmi koje su hibernirale u pandemiji. Je li ovo samo kratkotrajna neravnoteža ili dugoročni trend? Analitičari ovaj val već nazivaju veliko otkazivanje. Posljedica ovog trenda je rast plaća u 2021. godini. Na samom početku val otkaza zahvatio je slabije plaćene industrije, a potom se širio dalje. Kompanije sve teže pronalaze radnike, posao posrednika pri zapošljavanju cvjeta, satnice rastu 15 do 20%. No, koliko dugo će ovo trajati? Dio kompanija okreće se novim tehnologijama i automatizaciji kako bi smanjile broj radnika i naravno svoj rizik zatvaranja. Sve o novom fenomenu reći će nam Fulbrightov stipendist, istraživač, redoviti profesor na Ociku za psihologiju Filozofskog fakulteta u Zagrebu, doktor Zvonimir Galić. Dobar dan. Hvala Dobar dan. Hvala na pozivu. Dan. Eto, recite, napuštanje posla u trenutku krize, dakle kad se svi grčevito inače boje za svoja radna mjesta, je prilično neočekivani fenomen. Pa ja mislim da zapravo nije. Uh, jer ovo, ova kriza je drugačija nego što je bila kriza 2008. Ona koja je počela tisuće 2008. pa kod nas je završila puno kasnije, 2013. četrnaest dakle Ljudi se ponašaju, ja sam psiholog, nisam ekonomist, ali bavim se područjem ekonomskog ponašanja ili ekonomske psihologije. I ono što je, šta je no, nek dva temeljne ideje od koje bih rekao je, prvo, ljudi odlaze zato što mogu, a drugo, ljudi odlaze zato što im nije dobro usporedimo ovu krizu sa, sa, prethodnom krizom koja je bila 2008, dakle ta Great Recession koja je bila 2008 pa kod nas je rastegla, kao što sam rekao, 2013. 2014. Uh, tad je, su kompanije reagirale na, na ekonomsku situaciju režan, rezanjem troškova rada, radne snage i radna mjesta su bila ovaj, scarce, dakle bil, bilo ih je malo. I tad niko nije ovaj, pomišljao o napuštanju, ovaj, o napuštanju, ovaj, o napuštanju eh, posla sad je ekonomska situacija zbog niza razloga intervencije države i svega, je puno bolja i to je jedna komponenta jednadžbe. Znači, a druga komponenta jednadžbe, ljudi, niko ne odlaze od da gdje mu je dobro. Dakle, ljudi odlaze jer su na trenutnim pozicijama im nije super. I sad... Dobro li prije bilo u vrijeme krize, čak možda mi i nije super, ali evo imam posao, moću plaćati račune. Pa nije. sam ostaću tu dok malo kriza ne prođe. Tako je, ne, ne, to sve stoji. Dakle, morate imati oba dva elementne jednadžbe. Znači, mora vam ne bi dobro i morate imati kamo otići. Evo, pogledajte to na hrvatskom primjeru. Znači, nije kvaliteta rada i kvaliteta poslova do 2013. u Hrvatskoj bila bolja. Ali vali seljavanja se pojavio kad se pojavila prilika za izlaskom. I sad zapravo analognu situaciju imamo sad, sam na malo, malo drugačijem fenomenu. Znači imamo ljude koji su nisu potpunosti zadovoljni svojim poslovima. A druga komponenta je ovo, baš ono utjecaj trenutne situacije kak je ona djelovala, uh, djelovala na radnike. Uh, dakle, šta su, šta su fenomeni koji se, ja mislim da se sakrivaju tu? Uh, dakle, taj big quit koji se sad događa, događa se u Hrvatskoj, događa se, preljeva se tek u Hrvatsku iz, uh, vani, uh, ljudi odlaze iz uh, niza razloga. Dakle, niz, niz je utjecaj na tržištu rada. Amerikanci kažu, da su najviše pogođeni uh, IT industrija Bitquitom i health sektor. Ja mislim da to dobro ilustira il, il, ta dva temeljna razloga koja stoje u osnovi tog. Jedan razlog je u IT industriji, skup razloga koji ljude dovodi do ovaj, odlaska iz organizacija, proizlazi iz ovo, vjerojatno iz ovog izrada od kuće i uh, posljedica koje on ima na odnos čovjeka prema poslu i prema organizaciji ovog uh, udaljavanja koje imate, kad radite otkuće, onda nemate... Šta ne da to je realnost prema vlastitoj firmi ili što? Pucaju, odnosno slabe spone koje vas vezuju uz poslodavce. Sad, da malo skočim, odnos u psiholo psihologiju, odnosa čovjeka prema radu. Zašto ljudi rade? Rade ovo što ste vi rekli. Za novce. It pays the bills. To je jedna komponenta posla. Uh, to nije problem u IT industriji. Dakle, svi imaju relativno pristojne plaće. Druga komponenta posla su socijalni odnosi. Dakle, ljudi su po svojoj ono, psihološkom make-upu, po, po, po svojoj evolucijskoj prirodi, socijalna bića. I sad, za vrijeme uh, ovih lockdowna, ali generalno ono, uh, povećan udjela rada od kuće, vi osjećate da manje manje se družite s ljudima s posla i uh, manje pripadate nekom kolektivu organizaciji. I treća komponenta je da kad ljudi rade zato što žele vidjeti smisao u svom poslu. Dakle, žele se kontinuirano rasti i razvijati se, žele da ono vide da ostave nekakav trag u onom što rade. Dakle, ono što je, znači sad govorimo o IT industriji, u tom segmentu, ja mislim, i ovih ljudi koji rade od kuće, u tom segmentu big quit je drive, odnosno uzrokovan, vjerojatno, dakle nije uzrokovan plaćom, isto se slično događa sad, ja mislim, kod nas, nego je uzrokovan ovim dv, dvijema komponentama. Da si jednostavno, uh, su pukle spone koje su te vezale za tvoju firmu. Ne viđaš ljude, odrađuješ posao od kuće, dobiješ zato pohvalnu informaciju ili ne dobiješ i slično. Druga industrija koja sam rekao da je u SAD-u pogođena um, ovaj, uh, je bila health industrija, dakle industrija zdravlja. To su ljudi koji su užasno intenzivno radili za vrijeme pandemije i kao posljedica pandemije vjerojatno možemo pretpostaviti na dio od njih, kod dijela od njih došlo do burnouta, do izgaranja. Dakle, intenzivan stres i onda ste skužili kao ova mi je situacija dala priliku da progledate i kažete ja ne želim živjeti ovako svoj život. Dobro li taj burnout često se govori i naglašava? Prije uh -huh. stotinja godina ljudi su radili puno više, puno intenzivnije za puno manje novaca i nije bilo tog burnouta, što znači da su se današnji radnici razmazili ili što. Dakle, ok, jesu. Puno su, duže jesu, kroz pojedska gledate koliko ljudi ono, koliko postotak dana radite. Ono, sad smo zapravo u tom smislu u najboljem, u najboljem vremenu ali mislim da se, znači, pojavljena... Prvo se pojavila svijest o tome šta je... Svijest o tome... Dak, društvo blagostanja ti nudi svijest o tome šta ti je dobro u životu. Promijenila se priroda posla. Dakle, mi sad, ja i vi, imamo uh, cijeli dan dostupno... Imamo mobitel na kojih čitamo mailove, imamo laptop s kojim radimo. I zapravo stvara se jedna uh, mišmeš posla i privatnog života. I sad, kod ljudi kod koji ne, koji ne uspjevaju te dvije stvari dobro razdvojiti, kod njih dolazi do izgaranja. A šta je izgaranje? Dakle, izgaranje to djela ono neka magija. Dakle, ako uh, ti radiš na poslu koji je stresan, dakle, svaki posao je u nekom stupnju stresan, izaziva kronični stres. Taj psihologija stresa pokazuje taj posao te troši, troši, troši. I ako se ti ne, ne obnavljaš, kom obitel, ako se ne isključiš u nekom trenu, to dovodi do burnauta. Dakle, ono što... Sad, da se Znači, vratim, na... ljudi ne nose posao doma, nemaju vremena za odmor, je li tako? Ili da, što? ali to se, dakle, to se događa u novije vrijeme. Dakle, to se događa od smartfona i od opće pristupnog, ono, širokopojasnog interneta. To da vi zapravo ne odvajate Uh, poslovni život od privatnog života. Kad ta, te dvije stvari spojite, onda vam dolazi do izgaranja. Kad dođe do izgaranja, onda skužite ove poslovne više neštima i date otkaz. Možemo li sličan scenarij očekivati kod nas? Ili realno očekiva sličan scenarij kod nas? Dakle, ja bih opet zadržao ovu, ovu komponentu kao dva uzročnika, pa onda mm. svoje očekivanja Ono što mene muči, ja... Dakle, mi, mi istražujemo kvalitetu poslova u Hrvatskoj zadnjih, relativno sustav zadnjih 20 godina. Uh, i dakle ja nemam ovom podatke i to me muči, a mogu na temelju, mislim da mogu informirano predviđati. Dakle ono što ja mislim i po mojim informacijama koje su anegdotalne više nego sustavne, Bikvit se događa u IT-u i u svim firmama koji su, koji su ovaj, vezane uz IT, koji imaju IT komponentu jer tu imate ovaj ovu priču, znači imam dovoljno visoku plaću, relativno sam materijalno situiran i sad ja gledam povučen ovim iskustvom pandemije koje mi je dalo priliku da razmišljam o svom životu i svom poslu. Sad ja tražim si neku, neku bolju poziciju ili jednostavno želim ispregovarati bolje. Dobro. Dakle, pojavilo mi se o, Legitimno. Da, i to je, dakle, to je jedna komponenta. I kažem, nemam državni zavod za statistiku je užasno spor i uh, nemam podatke o tom, ali pričam s puno ljudi iz HR-a, iz svih velikih firmi i svi mi potvrđuju to. Zovu nas kao, mi imamo retention issues kao događa se. E, to je jedna komponenta. E, a druga komponenta koja... Mi zapravo imamo od dvije tisuće 2013. To smo spomenuli malo prije. Dakle, da. Mi, da 300 tisuća ljudi valjda otišlo iz Hrvatske. A, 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 oni su dali otkaz, samo se to nije baš zvalo otkaz. A je, i, zapravo a je, i, i otkaz, Ili je otkaz bio ili su otišli iz burze. Dakle, ali oni su prestali biti dio naše radne snage. I dakle, tu vam, tu vam već mogu nešto, nešto informirano reći, jer smo, njih smo pokušali istraživati. Druga komponenta je motivirana lošom kvalitetom postojećih poslova i prilikom da na tržištu rada prođeš bolje. Dobro, to da. mislite da je generalno u Hrvatskoj, budući da mi imamo e, tako tržište rada kako imamo, dakle ne možemo ponuditi toliko sofisticirane poslove ili toliko dobro plaćene poslove kao što to ljudi mogu ostvariti ako rade negdje drugdje, je li to glavni uzrok? Dakle Hrvatska kasni u, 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 u zadovoljavanju ekonomskih odnosa, to se nazvojite što se pretpostavljam složiti oko toga da su naše plaće niske i da to se vjerojatno u razumno vrijeme neće značajno mijenjati. I to će uvijek... Nama... Mislite da se neće mijenjati? A šta ako nestane radnik, ako nema dovoljno radne snage? Mijenja se, ali ne tom brzinom koja bi to ljude činila zadovoljno. To je sa, sa ulaskom Europsku uniju. Mi smo pristali na slobodan protok roba i ljudi. i To je komponenta koju mi koju možemo očekivati, koja je razumna. Ljudi traže sreću u zemljama gdje prolaze bolje. I to dakle, s tim, s tim ja načinom nemam problem. Dakle, mi smo pitali ljude za kao ekonomskim aspektima posla i baš to nas imalo kao koliko to korelira sa BDP-om. Dakle, sad radili smo istraživanje na 28 zemalja je tad bilo Evropske unije, to je bilo prije nego što je UK, odnosno Velika Britanija, je izašla. I korelacija između zadovoljstva materijalnom situacijom i BDP-a zemlje 0,8. Dakle, to je... Dakle, našeg subjektivnog dojma, mog subjektivnog dojma, koliko sam zadovoljan s plaćom i koliko mi je dobro ekonomski na poslu, to je u velikoj mjeri određeno ekonomskoj situaciji zemlje. Dakle, druga komponenta socijalni odnosi. Tu smo mi ok. Dakle, to u Hrvatska radna mjesta su relativno ok. Malo su sad bila pokvarena uh, krizom. Dakle, kriza je zbog ovih... To je, to je, tu smo ono, ok, ali počinjemo zaostajati zbog ovaj, uh, a dijelom počinjemo zaostati, bojim se, zbog uvođenja veće kompetitivnosti u organizaciji. E, I onda sam imao treću komponentu koja je meni problematična, kao nekom ko se bavi recimo upravljanjem ljudskim potencijalima, kada smo mi loši u ovim nekim mogućnostima ljudi da budu, e, da se pokažu na poslu, dakle da se pokažu kompetentnima, da budu samostalni. Recimo, znači mi u tom našem istraživanju smo analizirali, osim ove ekonomske i socijalne komponente, koliko te na poslu pita, koliko na poslu imaš priliku za autonomiju. Znači, koliko imaš mm -hmm. priliku birat šta ćeš raditi, kako ćeš raditi s kim ćeš raditi. I to mi, to mi je bio genijalan nalaz. Znači i e, onda smo uspoređivali starije, starije i ove mlađe radnike i e, usporedili smo Hrvatsku sa istočnom Europom, dakle Evropske, zemlje Europske unije iz Istočne Europe i zemlje koje mi tradicionalno selimo, zemlje zapadne Europe. Ako se uspoređujemo samo sa zapadnom Europom, tamo što ste, e, tamo su ljudi puno autonomni puno ih se više pita za mišljenje od, u, nego u Hrvatskoj. Uh, meni je bio genijalan dio je bio kao uh, razlike u dobi. U zapadnoj Europi, što ste stariji, to vas se više pita za mišljenje i kao generalno ste više cijenjeni na radnom mjestu, a u Hrvatskoj obrnuta situacija. Dakle, generalno zaostajemo, a onda stari radnici čini se posebno ranjima skupina na tržištu rada. To je, to je, meni bilo ono... Niko ih ništa ne pita. Da, ali onda, se pitamo zašto odlaze u privremenu penzije. Te američke brojke su mene fascinirale. Neće doći kod nas do, tog, jer mi imamo pre tromo tržište rada. Kad imate premalu državu, koji nemate put otići. Dakle, kad imate... imate premalo prilika. Imate premalo prilika. I u tom smislu neće. Znači, pogodit će big quit... Uh... Razvijenije i bolje ekonomije nego... Ali, i, I druga stvar, kod nas segment tržište rada gdje postoji konkurencija. Dakle, gdje u IT učeš otići jer imaš kud otići, jer ti druga firma daje i druga, druga mogućnost koja je potencijalno opasna za naše poslodavce je to što uh, rad od kuće uh, ne mora takav poslodavac biti hrvatski poslodavac više kad su pitali poslodavce šta, šta je glavni uzročnik uh, odlaska radnika oni su rekli plaća. Mislim, naravno, plaća šta ja. drugo, kao kompenzacija, opće, općenito. E, a kad su pitali radnike zašto oni uh, ovaj, uh, žele otići ovaj postav koji ste rekli da odlazi, oni su rekli zato što me menadžer dovoljno ne cijeni i zato što ne osjećam više da pripadam ovoj organizaciji. To je ono sukladno američkoj, kao ljudi ne napuštaju organizacije, ne napuštaju šefova. S druge strane, postoji isto tako nezadovoljstvo radnika, često se to navodi kao uzrok, da ne postoji mogućnost napretka unutar vlastite kompanije. I to je fakt. Dakle, mi, mi kad smo gledali te naše iseljenike koje smo uspjeli istraživati, dakle, pokupili smo preko tisuća iseljenika koji su odselili iz Hrvatske i njih smo usporedili na mjerama zadovoljstva ovaj, poslom, sa hrvatskim radnicima. Dakle, oni koji su tu ostali. Oni koji su, dakle, On ima uzraka koji dobro predstavlja populaciju Hrvatske. I jedna od ključnih stvari koje, koje smo tamo vidjeli je da je mogućnost ra, rasta i napredovanja na radnom mjestu i ogromna razlika vani i tamo. Jedan, dakle, to se nekome može reći kao ok, dobio si one koji su otišli, pa oni ružičasti naočalama gledaju na svoju situaciju, on, smo ali smo jedan relativno objektivni indikator, a to je bilo kao Pitali smo ih koliko vas, koliko vas vaš poslodavac u proteklih dva godinu dana poslao na edukaciju. I onda hrvatski radnici imaju tipa jedna četvrtina a tamo dvije trećine. Dakle, to je sad ovaj rast, dakle da, da nešto radim novo. A drugo je ovo pitanje uh, samog napredovanja, to je dakle, zašto to je napredovanje uh, važno? Napredovanje je važno zato što ide iz, ovo, iz ove psihološke potrebe da se osjećam kompetentno. Dakle, svaki nas posao u nekom, nekom trenutku postane nam uh, Monoton, znači, Znači, želite priznanje svoje okoline, Tako je, popri... a uz to je obično vezano i rast plaća. A onda je vezan i vlast plaća. Jer plaća nikad nije samo plaća. Plaća nije, plaća ima instrumentalnu vrijednost, ona možeš kupiti toliko što možeš kupiti, ali druga komponenta plaća, plaća po, po ovaj, pokazuje koliko ti vrijediš društvu. I sad ako se sjetite prosvjeda, recimo učitelja, koji je bio, to je 2019. bila, prije pandemije. Sad pogledajte njihove glavne poruke. Njihova glavna poruka je bila kao koliko nas društvo cijeni. Dakle, razlog zbog kojih mi prosjedujemo nisu naše plaće, njihova apsolutna vesina, nego njihova usporedba s drugim plaćama Ovaj, na tržištu rada. Dobro li zanimimo iz tog vašeg istraživanja. Postoji naravno teza da, da hrvatski radnici odlaze vani za veću plaću, ali da dobro rade neke lošije poslove i dakle da ovaj drugi dio zadovoljstvo poslom i svemu nije uopće bitan nego da oni idu radi novaca. Je li to istina? Nije. Dakle, to ono, do, kratko i jasno nije. Moje područje nije demografija, ni i iseljavanja. Ono što mene zanima, mene zanima kvaliteta rada i upravljanje ljudskim potencijalima. Jer, mislim da je dosta problematično iz niza segmenata Ako imamo u volke količine sljava, ima reperkusije za mirovinski, socijalni sustav i, ta, i gospodarski rast. E, Dakle, mi smo, mi smo pošli ideje, od ideje kao oni odlaze i onda tamo rade bezvezne poslove. I, ali za dobre novce. Za dobre, za velike pare. Mm. To, to nismo, to, to znamo. Dakle, irski minimalac je veličine plaće kod nas sveučilišnog profesora. Otprilike. Ne redovno, ali izvaredno. Dakle, gdje sam vidio najveće, najveće razlike je bilo opet to napredovanje mogućnost napredovanja i rasta u organizacijama. I uh, jedna dobra fora je bila uh, odnosi sa menadžmentom. Dakle, tamo je kao izgleda neka niža, bolja je interna komunikacija i manja distanca. Uh, e, onda se, da se vratimo kao prema, prema našim podacima koji nisu savršeni, ali mi smo napravili ono dosta ograda da, da pokušamo ovaj, vidjeti. Pitali smo neke objektivne stvari, ono tipa, jel radite vikendom, kako balansirate privatni poslovni život, koliko, su, koliko imate visoko stresnih zadataka. I na svim tim pokazateljima su nama bilo je lošije u Hrvatskoj nego ovima koji su otišli. I pritom je zanimljiva, meni jedan od najzanimljivih nalaza je bio da su najviše profitirali oni koji su srednje stručne spreme. Dakle, da je da njima skok u kvaliteti poslova bio veći nego ljudima koji su bili visoke stručne spreme. Ono što karakterizira i strana tržišta rada je opet manjak radnika. I oni su malo, osim u plaćama malo dalje odmakli u ovim upravljanju ljudima, pa imaju, daju veću slobodu u izboru, smjena uh, s kim će raditi, kada će raditi, kako će raditi, daju neku veću slobodu u tome u svojim karijernim putovima i sl. Dakle, meni je to bilo, meni je to bilo fascinantno. sam moj dojam početnije bio da ljudi od nas odlaze zbog novaca, a da tamo rade Poslove lošije kvalitete, ali problem je, temeljni problem je to što su kod nas poslove niške kvalitete, općenito, ne samo plaće. U valu 60. su odlazila je niža stručna sprema mm -hmm. i odlazili su najčešće muškarci e, solo, pa su onda vukli familije, ali su često ostali solo. Sad, sad ide cijela, znači cijela obrazovna vertikala sa cijelim obiteljima. I to nama stvara, ono, stvara problem. Kao što želim reći, da dakle, dakle, taj big quit je u tom smislu kod nas, nas već ranije počeo. Dobro, a koliko mislite da bi to moglo trajati u Americi? Jer, naravno, postoji nekakva ravnoteža će se uspostaviti na tržištu rada. Dakle, neće to trebati vječno. Neće to trebati vječno. Dakle, ja mislim da to... Uh, ono što vam mislite u psihologiji, mi smo jako, jako pod ojemom trenutačne situacije. To se zove presence bias. I mislim da je neka situacija koja sada će to potrebati imati ogromne efekte. Ja očekujem da... To, to je, dakle, nisam stručnjak za tržište rada, ali očekujem da će se ta stvar ispuhati. Ono što je psihološki razlog zašto, zašto se to sad događa i zašto se događa, to, to vam je fenomen socijalne zaraze. Ljudi kad... Kad razmišljam o tom kako se ponašati, ja gledam kako se ponašaju drugi. I onda kad nekoliko drugi da otkaz, onda ja razmišljam o otkazu. A prije toga ste se bojali. Da, da a prije toga nisam. Dakle, to je u tom smislu, znači, to će se malo potkrepljivati, a nakon toga će se vjerojatno, vjerojatno ispuhati. Kada znači, mislim, da su ovo spajkovi koji se događaju, negdje će se unravnotežiti. Mi dugoročno imamo problem. Mi ga imamo već dulje vrijeme, znači od dvije tisuće do dvije tisuće sad je prošlo skoro devet godina znači sad i mi moramo ovaj ne, nešto raditi u tom segmentu dakle, ja vrlo pa uvijek ću vam ljudi reći ovako gledajte, ja bih vam ponudio puno veću plaću ali jednostavno tako je tržište u Hrvatskoj da vam ne mogu ponuditi veću plaću jer ovdje svi imaju manje, dakle ja ću vas platiti manje. U kojem segmentu da ja promijenim i da vas zadržim ovdje? U ovim drugima, koje... ja, ja to razumijem, dakle poslodavci plaća, plaća u snažnoj mjeri određena ekonomskom situacijom općom. Ali ono što možemo mijenjati, ovaj dio, kažem, to je opet čovjek sa Čekićem, što mene zanima, možete mijenjati upravljanje ljudima i a, možemo mijenjati neke karakteristike na tržištu rada. Recimo, jedna stvar koja opet mene mene ovaj, trenutno. A Kako menadžeri to znaju raditi? Pa ne znaju, nitko vas zato ne obrazuju. Dakle recimo, dakle, ja sam psiholog i uh, ja bio sam znači jedan pozdok u Americi, drugi pozdok u Australiji, moje kolege svi rade na business, school, business schools, na poslovnim školama Dobro. jer oni u kurikulumima menadžmenta imaju taj people skills, dakle ono, učenje o vještinama vođenja. Mi smo sad tu počeli nešto, nešto raditi i mislim da se tu stvari, stvari mijenjaju. Ali do sad vas niko nije sustavno za to obrazovao. Pa to mogu velike korporacije obrazovati svoje lidere, ali šta ćemo raditi sa ovim malim i srednjim poduzetnicima? Pa mislim, nemaju oni vremena za proć leadership skills i ovo ostalo. Znam, ali možemo, možemo ih, uh, moraju nešto napraviti. Dakle, ne, dakle, ako vam ljudi odlaze, ako ste vi, recimo, ako imate, ako ste vi kompanija u Slavonskom brodu i uh, nemate radne snage, recimo trebaju vam inženjeri i ne možete im dići plaće vam je Profitom određeno i brojem ugovora. Uh, onda ne možete više biti direktor koji će se galam, galamiti na svoje ljude i zvati ih van, van ovaj radnog vremena. Dakle, mora, prisiljeni ste, tržište vas prisiljava da usvojite people skills. Dakle, morat će. A tu onda ima, postoje, postoje mehanizmi, postoje, ne znam, poduzetnički centri kroz koje takve stvari možete podučavati. Dakle, a meni generalno je pitanje te svijesti uh, da vam je upravljanje ljudima važno. Pa dobro, upravljanje ljudima je važno u zadnjih pet tisuća godina pisane povijesti. Je, ali mi prolazimo loše na svim istraživanjima. Dakle, mi kad napravimo sustav istraživanje, vidite da kao ljudi, ljudi koji nas niko ne pita za mišljenje, jer se mislite da se ne treba pita za mišljenje. Dobro, to je djelom, vjerojatno ima povijesno nasljeđe jednog sustava koji su ljudi imali dojam da, da, da se radnike previše pitalo za mišljenje. Koji je pogrešan, ja mislim, dojam. Ali dakle, mi očito griješimo nešto, ali to su stvari koje relativno brzo možemo promijeniti. Ne, ali neće to ljudi promijeniti zato što će uvidjeti zato što je to super, nego će biti prisinjeni na to na nedostatkom radnika na tržištu rada. Dakle, morat ćete u njih ulagati, morat ćete se ponašati prema njima dobro, morat ćete im dati priliku za work-life work balance, dakle, morat ćete, morat ćete im pustiti. Znači, sad je... Znači, nećete ih više nazivati izvan radnog vremena, nećete im slat mailove i... Francuzi i, i Njemci su to već u nekim državama zakonski odredili. Europski parlament je imao rezoluciju Right to Disconnect. Dakle, okay, to je stvar koja je utječe ljudima na o, kvalitetu života. Dakle, okay, pogotovo će biti, znači imamo, to, to je, ta... Ta intervencija bi trebala dirati ovaj, cijeli, cijeli segment ovaj, tržišta rada. Kažem, to, to mora, na to ćemo biti pristijeni. Primjer. Znači, to je jedan korak bliže. Nemoj me tlačiti nakon radnog vremena i pusti me do sutra se ništa ozbiljno neće dogoditi. Postoje dve, dve, stvari koje, ljudi, kojim ljudima stvaraju stres u, to, u, tom pogledu. Dakle, to je work-life balance, dakle, da mi posao smeta da živim život privatni, i life-work balance. Dakle, to je da me stvari iz privatnog života u nekom trenutku mogu ometati izvođenjem posla. Ljudima je ovaj prvi smeta više kad im posao... Dobro, smeta ovaj drugi. Pa poslodavca smeta, poslodavca bi trebala smetati ovdje. E, I nedavno sam baš razgovarao s jednom, jednom ovaj, kolegicom koja, koja radi jednoj velikoj hrvatskoj kompaniji. rekla da je objašnjavala upravi na sastanku, moramo se puno više truditi da bi zadržali iste efekte na radnicima. Dakle, više morate, morate više ulagati u privlačenje, isticat zašto ste dobar poslodavac, morate više ulagati u motiviranje, e, ono, od upravljanja učinkom, kako ćete ljudima reći da dobro rade, onima koji radi, da rade da dobro rade. Morate više ulagati u leadership skills, dakle ljudi moraju uh, znati upravljati ljudima. To je posao za sebe. Dakle, to je posao koji uh, zahtjeva sustavno obrazovanje. Dakle, to... I na kraju im još morate dati veće plaće. Morate. Inače ćemo otići. <laughs> Evo, neka to onda bude i završna misla našeg današnjeg razgovora. Puno vam hvala za dolazak u emisiju. Slažem se, Slažem se puno hvala. <laughs> prije korone psiholozi su tvrdili da je gubitak posla jedan od najstresnijih stvari u životu odmah nakon smrti voljene osobe razvoda braka kronične bolesti i selidbe govorili su da će se osoba koja izgubi posao osjećati poniženo izgubiti samopoštovanje i biti zabrinuta za materijalnu egzistenciju svoje obitelji čini se da su amerikanci preokrenuli trend i koriste tržišnu priliku hoće li se globalni fenomen preliti na hrvatsku ne znamo. Ali za svaki slučaj pratite tržište rada i iskoristite dan. Poštovani gledatelji, hvala na pažnji i doviđenja.